sunca nestane. Mogu i kad bez svega ostane. Gledatelji, dobrodošli u pravi adventski spomenar. Mislima, a i srcem, sve smo bliži Božiću i vjerujem da je upravo ova pjesma još više približila i nekako pojasnila sve ono što iščekujemo dolaskom Božića. Poljubac, zagrljaj, a vjerujem da onima kojima je i jako teško, sigurno ih je mnogo, i utjehu. A naša današnja gošća napisala je zaista pregršt takvih pjesama sa spektrom svih emocija. I zaista mi je drago što je danas s nama naša poznata pjevačica, vrlo nam draga i simpatična, kantautorica i još puno toga, naša draga Antonija Šola. Dobro mi došla. Baš lijepa najava, hvala ti puno. Hvala i tebi. Evo, jako mi je drago. Dugo su nekako trajali naši dogovori. Mislim da je s razlogom da smo se našli pred adventskim vijencem, jel da? Pa izgleda da je nekako uvijek tako, da ništa nije slučajno i ovoga ima sve neki svoj plan. Sigurno. Antonija, moja draga, evo započeli smo sa jednom lijepom, prekrasnom tvojom pjesmom, a nekako si ti meni prišapnula i prije da ti je dosta draga i u srcu. Je, posebno mi je draga ta pjesma. Zapravo nekako više manje sve moje pjesme imaju neku svoju priču, neko moje iskustvo, pa tako i ova. I kada smo pričale o pjesmi, zapravo sam tek sada i shvatila da ova pjesma je, zapravo govori o jednom iščekivanju i baš mi je sad nekako još draža. Evo, baš mi je onda drago da sam pogodila. Uglavnom, vidim da dobro dosta imam taj nekakav talent za pogoditi pjesme. Mogla bi ja u slobodno vrijeme DJ-irati, recimo. DJ-irati, što sam sad rekla, ne znam. Mogla biti urednica, recimo, izdanja. Može, što god, za sve smo opcije otvoreni. Evo, o Božiću se naravno jako puno priča i prije samog njegovog početka, ali ajmo se mi malo danas zaustaviti evo pred ovim lijepim vjenčićem i naravno malo nešto reći i o samom došašću. Što tebi, evo, u srcu znači baš samo došašće prije Božića? Inače volim došašće, vrijeme došašća i Božića. I zapravo nekako u ovim tmurnim danima i kada je i vani jako rano mrak i sve nekako čini se turobno i mračno, nekako to došašće budi onu nadu i iščekivanja. I rekla bih te simbolike i očekivanja rođenja Gospodina zapravo koje nam daje takvu motivaciju za život kada možda malo klonemo i sve, rekla bih da bi se to moglo tako i reći u tom smislu da nam i u životu daje nadu za daljnji život i sve ono, ne samo za ovaj život, sve ono što nam zapravo naša i vjera donosi. Evo, baš ste to lijepo iz srca rekla. No evo, istina je, neki dan sam se ja baš razmišljala o tome kako se u ovo vrijeme došašća, svjesno ili nesvjesno, svi nekako puno bolje ponašamo jedni prema drugima. Imamo više strpljenja, barem mi se ovo tako čini iz onoga što sam mogla evo vidjeti ili kao prolaznik negdje u gradu. Jesi li ti možda to tako isto doživjela ili nisi? Jesam zapravo, mislim to je uvjetno rečeno, pa sigurno da svaki naročito kršćanin se tako osjeća, ja barem želim vjerovati u to. I svaki čovjek pokušava i bi trebao pokušavati biti bolji, uvijek
malo od sebe sljedeći dan svog života. Ja sam to tako nekako i zamislila. I uvijek kada sam razmišljala o tom vremenu došašća i samog Božića, uvijek sam razmišljala zašto tako nismo cijele godine. I zato sam i napisala ono pjesmu Božić svaki dan. Kada bi to bilo tako uvijek, onda bi bilo puno bolje za sve. Evo, sada si baš rekla tu ključnu rečenicu, odnosno pitanje zašto nismo takvi cijele godine. Ali što ti misliš, evo, otkuda onda dolazi i taj duh koji se budi u ljudima? I sad ne moraju svi biti vjernici ili nevjernici ili razmišljati uopće o Božiću, ali ipak od nekud nam dolazi taj duh. Pa dolazi nam, to je zajedništvo, rekla bih, to je nekakva humanost i to, ta spoznaja da nisi tu samo zbog sebe. Da nisi sebičan, da si sa nekim razlogom na ovom svijetu i da nešto naučiš i da pružiš drugima i da stekneš iskustvo. I sve to zajedno da te oplemeni da bi zapravo bio ono što uistinu ljudsko biće treba biti. Evo, moram ti priznati danas tu pred Adventskim vjenčićem, danas i uvijek u stvari istina, najbolja uvijek istina, a to je da si na mene ostavila jedan dojam ovako dosta senzibilne osobe, nježne, kad god smo se čule, da li je to zbog glasa ili opet evo zbog tog nekog duha i osjećaja koji čovjek ne zna zašto probudi određena osoba u njemu. Ali htjela sam te u stvari pitati, jesi li se ikada suočila sa jednom riječju koja je meni još u djetinjstvu ostala? U pamćenju od djetinjstva meni su naime često znali govoriti pa daj ono preemotivna. Zašto si tako emotivna? Je li tebi ikada netko rekao nemoj biti, zašto si? I što uopće to znači? Postoji li u tvome rječniku riječ preemotivna? Priznaješ li tu riječ? Baš dobro da si me to zapravo pitala. Jer sam baš proteklih dana, negdje mjesec dana, malo više još to dodatno proučavala, igrom slučaja ili ne. Pa to su ljudi empati koji su, recimo, ukratko objašnjeno, recimo, ako gledamo, tako su rođeni naprosto, tako se rodiš. Oni su, recimo, na ljestvici, ako imamo od 1 do 100, ako uzmemo da je jedan najosjećajnija osoba 100, recimo dole da su već patologija, ljudi koji nemaju sposobnost suosjećati sa drugim, jednostavno toliko senzibilni ljudi da teško postavljaju granice. I onda su ranjivi i često treba i skoro 40 godina da bi naučili postaviti neku granicu da sebe zaštite. To su ljudi koji obično žive od takvog posla koji se bavi emocijama. Ja recimo, na primjer, pišem pjesme pa onda uvijek brusim malo te osjećaje. Pa si osjetljiviji, na sve si osjetljiviji, sve brže nekako primaš. Imaš ljude onda koji su dole, koji isto svi su osjećali, ali jednostavno malo više sebe štite što je bolje za njih. Rekla bih da su to osjećajni ljudi koji naprosto se tako rode s takvim duhom, tako im je Bog dao i zbog nekog razloga tako treba biti. Mislim da su takvi ljudi potrebni. Potrebni ljudima i iako njima to nekad bude, recimo, nazovimo i nekakav križ koji oni podnose, oni su većinom tu za druge i to je neka njihova misija koja je ponekad teška, ali je usto i jako lijepa i pruža jako, jako puno iskustava koje je drugim ljudima koji ne mogu se toliko poistovjetiti drugim jako teško iskusiti, a žele. Lijepo si to rekla, kao da evo tom svojom emotivnošću i oplemenjuju svijet. Takve ljude uveseljava više davati nego primati. Je, jako si jako to lijepo rekla. Evo, vjerujem da su se mnogi emotivci prepoznali i to je zaista nešto i lijepo i pozitivno. Neka nas je što više na ovom bi svijetu. Mislim da bi svijet bio ljepše mjesto. A mi ćemo sada otputovati također mislima. Odnosno Antonija će otputovati u svoje vrlo, vrlo mlade dane i djetinjstvo također sa jednom lijepom, prigodnom pjesmom. Gdje je srce, tu je dom. Ne trebam ja četiri strane svijeta, sve su tu, čuvam ih majko moja. U srcu, gdje je srce, majko, tu je dom sa tobom. Lijevo je srce. Yeah.
Eva Antonija, čuli smo prekrasnu, prekrasnu pjesmu, meni je osobno vrlo draga, s kojom si se, koliko se sjećam, pojavila i na Dori. Pa evo, kakve su tvoje uspomene na samo djetinjstvo i gdje je tvoj dom, gdje je tvoje srce u stvari? Pa, iako dosta se uvijek vežemo za mjesta, naravno, i gdje smo rođeni, i gdje smo proveli djetinjstvo, nekako ipak su važniji ljudi, rekla bih, ljudi s koje smo se vezali tokom djetinjstva, bake, djedovi, majke, očevi, obitelji, možda tete. Svako ima nekoga kome je nekako razvio privrženost najviše. Rekla bih da je dom zapravo to mjesto gdje su neki naši dragi ljudi. Uh-huh. Tako da moje djetinjstvo je bilo stvarno predivno i ispunjeno sa ljubavlju. Ja sam uvijek bila miljenica, tako su me zvali. I ono, kad si prvo dijete, prvo unuče i sve. Normalno da i drugo isto, ali nekako ima to neku svoju posebnu težinu. Bilo mi je prekrasno djetinjstvo. Sa svom mojom cijelom familijom uživala sam i to me možda i čini većinom osobom kakva jesam danas. Uh-huh. No evo, ti si naravno rođena u Zagrebu. Čak si u stvari jedno vrijeme i bila evo, u kvartu gdje mi sada snimamo, jel da? Da, uh-huh. U Trnovčici. To su prve možda dvije godine mog života. Se niti ne sjećam, ali po slikama što su mi pričali roditelji, tako se sjećam. Uh-huh. No ipak tu su i tvoji geni, kameni. Jesu, da. Osjećaš li te gene kamene i od gdje su oni točno? Da, pa moji i mama i tata su zapravo iz Prisoja. To je malo mjesto na Buškom jezeru. Tako da između Tomislavgrada i Livna i pa odlazili smo kad smo bili manje, češće kad su još bili baka i djeca dolje. A sada malo rijeđe, ali baš sam ove godine bila osjetila taj zov i potrebu da odem, da sve istražim, da sve vidim te tragove djedovine. Tako da ipak ima nešto više što nas veže. Kako si bila kao djevojčica? Jesi li slušala i oca i majku? A, dobra sam bila i poslušna. I nekako kako su moji krenuli, ono, reklo bi se od nule i kad kreneš iz takve skromnosti, onda si i nekako normalno stekneš tu neku poniznost i skromnost koja danas možda i se ne gleda kao nekad kao i vrlina. Ali ja sam ponosna na to, ja to volim. Jesi li se možda kao djevojčica, jesi li možda imala neki strah koji te dugo, dugo, recimo, pratio u životu ili nešto s čim si se borila i od djetinjstva pa do nekih mladih godina i jesi li uspjela možda pobijediti ako si ga imala? Da, dobro isto pitanje. Pa kao mala, mene zapravo pri samom krštenju, normalno, mene su roditelji krstili tako 10 dana odmah poslije rođenja. Je bilo neobično to što je svećenik me, ja sam jako plakala, odzvanjalo je po crkvi, onda me krstio da me krsti, da sam buduća pjevačica i glumica, što je ono, recimo, znakovito bilo. I nakon toga sam jako bila povučena djevojčica, mirna, stidljiva i malo sam se borila s tim samopouzdanjem. I teško je zapovjerovati da bi ja bila ta koja će poslije biti na sceni ili pjevati, izlagati se toliko i medijima i svemu. S tim sam se dosta borila. Onako, mama me uvijek hrabrila, ali ona nije bila recimo takva, nije baš ni tata, ona bio zabavan. Mama je uvijek bila onako ponosita i ja sam tako ispala malo kao srmeživa, tiho i poučena. I možda je to bio moj način da pobijedim samu sebe i sve te strahove prelomim i pokažem ono što znam i što mogu. I dugo mi je trebalo da svoje pjesme uopće pokažem nekome. I jako sam ono bila pod upitnikom, je li to dobro? Uh-huh. I čak sam jedno vrijeme ovako, nisam htjela priznati da su to moje pjesme, nego sam znala govoriti da to moj tata piše. Dok nisam vidjela da su dobre. Aha, dok nisi vidjela. Koliko si tada imala godina? Pa tada sam već imala ono, 16-17. Uh-huh. Znači, dugo, dugo sam ja sama sebe bodrila i hrabrila. Danas ću biti kao ponositi. Danas ću biti sigurnija. Danas se neću ovoga povući. I tako, trebalo mi je dosta dugo. Iako sam se od malena i bila u zboru i bavila tom glumom i recitacijom, ali mi je dosta dugo trebalo da ja u sebi
i tu tremu i sve to skupa pobjedim. Uh-huh. Eto, uspjela si pobjediti i drago mi, jer danas ćete vjerujem i mnogi mladi čuti. Dakle, sve se može, samo trebamo pronaći negdje duboko, jel da, onog borca u sebi. A vjerujem da ga svi imamo. Kaže se ono čega se najviše boji što baš napravi. Da, da, da. Obično se to i život te dovede baš u neke takve situacije. Ako govorimo o dobrim stvarima. O dobrim stvarima. Naravno, uvijek o dobrim stvarima. Dosta si mlada zaista krenula i u glumačke vode, također i u, evo kao što si rekla, u glazbene vode. Mediji su te jako brzo predstavili onako na lijep način i publika te prihvatila. Ali evo kako su tvoji roditelji reagirali kada su ipak vidjeli da im evo njihovo dijete ide jednim potpuno drugačijim putem od, recimo, njihovog puta. I od tog nekog njihovog očekivanja. Tako je. Pa, recimo, otac mi uvijek govorio, ok, bavi se ti sa pisanjem. I čak mi je poticao pisanje. Rekla bih pisanje više nego pjevanje i nekako pojavljivanje. Bio je skeptičan prema izlaganju medijima, jer jednostavno, vjerovatno naučen životom i svim, nije vjerovao da se to može dogoditi eto, bez različitih veza i pomoći takve vrste, da se ja ne bi razočarala. A s druge strane, mama je bila onako puna vjere u to i ona me jako tu hrabrila, tata je poticao pisanje, mama je više bila za tu stranu nekog pojavljivanja. Pa nekako uz tu kombinaciju svega toga su se oni prilagodili, iako su mi uvijek naglašavali nemoj zanemariti svoju edukaciju, obrazovanje i sve to da bih imala, što se kaže, svoj kruh u ruci. Uh-huh. Sada baš kada te slušam i čujem naravno iz kakve obitelji potječeš, čini mi se da to jeste jedna prava tradicionalna obitelj, jel da? I da prevladavaju te tradicionalne vrijednosti, a neko će to možda u današnje vrijeme nazvati i riječju staromodnost. Pa evo, što misliš o toj riječi? Koliko je danas uopće poželjno i moguće biti na sceni, a imati te neke tradicionalne vrijednosti, boriti se i sa medijima i sa onime što proživljavaš iznutra, ako recimo njeguješ i stalo ti je evo do upravo takvih vrijednosti? Ja bih to rekla ovako. Često sam znala nekad u razgovoru i sa ljudima s kojima sam se družila, recimo, prolaziti takvu temu. Usporedila bih to sa, recimo, životom vjernika koji je aktivan u crkvi. Dakle, mi smo ljudi tu na zemlji i stavljeni smo na ovaj svijet da živimo naš svjetovni život najbolje što možemo, normalno. Ako smo vjernici, da smo u vjeri, da pokušavamo to ugraditi u naš svjetovni život najbolje što možemo. Ne možemo živjeti izolirano od svijeta potpuno. Mi smo tu ljudi slabiji i grešni i moramo pokušati biti što bolje možemo. Tako isto i u ovome. Suočen si sa svime što mediji donose i ti si tu da vidiš koliko si jak. Koliko možeš to sve izdržati da ostaneš svoj. Ne možeš biti savršen. Ponekad radiš greške, ali učiš, padaš, postaješ bolji, jači i sve to zajedno. Uh-huh. Tako da je to jedna slična takva paralelna borba koju ja mislim da sam, kada pogledam unatrag, vrlo dobro savladala, jer sam ostala svoja i na zemlji. Uh-huh. Evo, lijepo si to zaista, kao što si rekla, i sama savladala i ostala svoja. To je uvijek i najbitnije. A mi ćemo se sada i mislima i pjesmom vratiti na sam početak tvoje karijere i čuti jednu prekrasnu pjesmu koju smo sve mi djevojke pjevale. Ja mislim da toliko još nije bilo ni mobitela, jel da, upotrebi. Više smo s onim pravim telefonom nazvale pa bi spustile slušalicu. Neke, odmah ćemo se ograditi, nismo to bile mi, ali ćemo čuti prekrasnu pjesmu Zovem da ti čujem glas. Zovem da ti čujem glas, da te podsjetim na nas, da te pitam kako si, što je novo ljubavi. Zovem da ti kažem sve, tvoja sam i volim te, i da nemam nikoga, samo tebe jednoga. Oh,
Antonije, evo čuli smo sada i tvoju nježnu, lijepu i emotivnu pjesmu. Zovem da ti čujem glas. Evo kada si došla i hrabro zakoračila na glazbenu scenu, a vjerujem da si to nekako ipak i priželjkivala, koliko je bilo, odnosno kakvi su bili osjećaji u tebi? Je li glazbena scena ispunila, kao mogu to tako nazvati, radno okruženje, sva tvoja očekivanja? Je li te nešto razočaralo, nešto usrećilo? Ovako, ja sam uvijek u životu imala nekako viziju kada nešto radim što je zahtjevno, a to je sigurno zahtjevno istupiti na scenu i gledati korak po korak. Nekako sam sebi to uvijek predočila kao da se penjem na neku veliku planinu. Znači, ako pogledam u vrh, bit će me strah. Ako pogledam iza, opet neće biti dobro, pa bi gledala korak po korak i tako sam ga svladavala. Recimo pjesmu po pjesmu, ne očekivajući previše, nego ići malo po malo. I tako sam onda ulagala najbolje što mogu u tom trenu i najbolje što znam. Normalno, nekada možda nisam donijela dobru odluku, nekada sam možda mogla i bolje, nekada je to ispalo i bolje od očekivanja i tako sam išla malo po malo stvarajući te albume, kročići kroz scenu, nastupajući, davajući publici najbolje od sebe. Rekla bih da ispunilo je moje očekivanja, možda i više nego što sam se nadala, jer nisam očekivala toliko puno, niti godina svega toga, iza mene puno albuma, 5 albuma. Tako da tu se puno toga stvorilo bez da sam pod svaku cijenu morala to postići. A zahvalna sam da se to događalo i da se i dalje događa dokle god to donosi znači meni povratnu informaciju da ljudima se to sviđa i da ja mogu živjeti od toga i da sve to zajedno funkcionira, da mene čini sretnom, znači da sam na dobrom i pravom putu. Uh-huh. Nije me, moram priznati da sam sačuvana na neki način od nekakvih loših iskustava, ne znam. Nije mi se tu puno nešto nudilo što bi me toliko do te mjere zgrozilo da bih ja sada odustala. Uh-huh. Ponekad sam mislila, pa dobro, ako je to sad sve, pa ja sam zadovoljna s ovim što sam do sada postigla, mogla bih raditi još nešto drugo. Uh-huh. Ali mislim da bi glazba i da će sigurno, bez obzira na to da li ću se ja možda željeti okušati u još nečemu, jer sigurno smo mi ljudi jako svestrani, svi, ne možemo biti samo u jednoj dimenziji, barem ja i tako i sebe vidim da će uvijek glazba zasigurno biti dio mene jer je bila cijelog života i pomogla mi je recimo u nekim teškim trenucima što bih voljela istaknuti kada bi mi život bio možda malo teži zbog nečega, ja bih nekako ispoljila te svoje emocije kroz pjesmu. Uh-huh. I onda bih kroz te pjesmu našla ljude koji se osjećaju ili se osjećaju isto kao i ja. Osjećala bih se da nisam sama i prepoznata. Uh-huh. A ili ti bar u jednom trenutku, ja mislim da se svaki čovjek umori od svog posla, kakav da. God on jest lijep i ispunjava. Ili ti došlo možda kada da kažeš joj ne, odustala bih sada od svega, nešto drugo radila. Ili ti se to pa javilo da, takve da. Misli? Je. Događale su se i takve uh-huh. misli i događaju se i povremeno. Uh-huh. Ono, živimo na dosta malom prostoru gdje je jako malo publike. Uh-huh. I rekla bih da bi to istaknula kao neki glavni nedostatak ovdje kod nas, zato što recimo dosta moraš gledati normalno i kako ćeš, kakve pjesme za kakvu publiku, jer nas je jako malo i onda se brzo stvori i neka gužva u toj utakmici nadmetanja izvođača ili autora. I nema toliko prostora da bi čovjek bio u svojoj niši da kaže, ma meni je ovo dosta. Zato što zbog te veličine, odnosno jako malog tržišta, smo dosta skučeni i moram priznati, ima za svakog mjesta, ali za neke velike uspjehe baš i nema. Najviše od svega me ono zapravo nekad povrijedi to što ipak živimo u zemlji u kojoj eto, prevladavaju te vezice poznanstva uh-huh. i to jako, jako se odražava na našem društvu uh-huh. da kompetencija jednostavno ne traži samo kvalitetu nego dosta tog povlačenja vezica. Ali mislim, ja živim sa time bez obzira. Opet sam prezadovoljna sa svime što sam stvorila uh-huh. jer to nisam imala na taj način. Uh-huh. Pa mi je možda samim time taj uspjeh i nekako vrijedniji.
Vrijedan je sigurno, imaš zaista s čime biti zadovoljna, jer osim što si naravno napisala za sebe, za samo prekrasne pjesme, to za toliko izvođača, znači prekrasne pjesme, mi ćemo ih danas i čuti. Kako je evo došlo do toga da si počela pisati i za druge izvođače? Ja bih isto rekla da to je providnost, rekla bih Božja providnost, jer da sam ja to sama htjela, sigurno ne bih uspjela. To je ona mistika. Ja sam često znala pisati, jako puno sam pisala. Nekada moj tata je meni rekao jednom, znaš, moraš napisati 100 pjesama da ti jedna bude hit. Meni se to urezalo. Tako sam ja počela jako puno pisati. Od toga svega, mislim, ima toliko toga što nikada vjerovatno neće ni biti izdano, ali možda i nije loše. Ako je izdano nekakvih mojih, recimo, 300 dijela, možete si misliti koliko ja toga imam napisanog još. Rekla bih da sam uvijek htjela izdati izbirku pjesama, pa nikako da to saberem, a imam u pripremi, tako da hvala puno na tom komplimentu, jako je lijepo čuti to. Kako je došlo do toga? Tako što sam imala jako toga puno u pripremi. I kada je pri susretima sa jednostavno u tom svijetu došlo do susreta s kolegama, to je u konverzaciji, pa ovo u glazbima, pa ovo, pa surađujemo. Tako se pjesma nekako i našla u rukama jednoga od njih, pa drugoga, pa trećega. Ja sam čak jednom bacila i u smeće, pa je jedna naša pjevačica izvukla iz smeća i na kraju otpivala. Na kraju sam, to mi je stvarno bila i uspješna pjesma. Jer sam ja dosta kritična i nezadovoljna uvijek s tim što radim. I uvijek mislim da mogu bolje. I onda sam jako puno kroz te suradnje učila od kolega, od autora, od producenata, od izvođača i sabirala svakoga po nešto, svakoga po malo. Neke njihove mudrosti koje bi mi rekli sitne i teško je to sve prepričati, ali sve je to ko nekakav mozaik u mojoj glavi koje ja koristim prilikom pisanja. Da, umjetnost, odnosno pisana umjetnost je zaista jedan lijepi i prekrasan Božji dar i talent i to zaista nema svatko. Mislim, može svatko napisati, ali ne dođu riječi do srca svakog čovjeka. To je taj ključ. No evo, Antonija, mislim da te mogu ovako iskreno otvoreno pitati. Mnogi ljudi od toga i žive. Dakle, tekstopisci koji ipak moraju biti vrednovani za svoj trud. Je li teško uopće za, recimo, jedan tekst konkretno, evo iz tvog iskustva, naravno, naći, izreći cijenu? A jesi li koji put našla se u situaciji, možda još u mlađim danima, sada te ipak svi znaju i prepoznaju, da si se osjetila na neki način podcijenjena? Joj, da, jesam. Sve to što kažeš, sve sam to proživljavala. Uvijek je u mojoj glavi, naročito kada sam počinjala, postojala misao da to ne radim zbog novca. Ne zbog novca. Normalno čovjek bi želio biti cijenjen, ali nije mi to bila. Ja sam prvenstveno stvarala iz osjećaja. Prenosila sam osjećaje kroz pjesme. Sročene na način da jednostavno se i brzo razumiju. Da ta emocija nekako što prije dođe do slušatelja. Ja sam na neki način dijelila komadiće sebe u tim pjesmama. Naravno, očekivajući hoće li se tu netko još prepoznati, imali tako ljudi koji će to osjetiti. Najveće zadovoljstvo mi je kada to vidim. A onda od tog silnog broja rada pjesama došli do suradnji. Teško izreći cijenu, zato što je jako, jako teško meni sada reći koliko sad to djelo može koštati. Ja ne mogu znati da li će to biti super hit, da li će to ovisi o još jako puno faktora. I o izvođaču, o njegovoj popularnosti, o njegovom ulaganju u pjesmu, o svim onim drugim faktorima koje smo malo prije spomenuli. Ali sam se na kraju uvjerila, recimo, u nekim albumima gdje sam bila, eto, ja tu među nekim drugim popularnim autorima, da bi se dogodilo nekada, ne uvijek, kada bi odskočila baš moja pjesma, da sam se ipak uvjerila da je ta emocija u toj pjesmi prevladala sve one druge prepreke, ipak došla do ljudi jer je toliko jaka emocija. Često sam prepustila odluku izvođaču da on procjeni koliko njemu ta pjesma vrijedi, možda da me nagradi. Jako sam puno, rekla bih, pa i poklanjala
Ne znam da li se to tako može nazvati, jer pjesma uvijek ostaje moje vlasništvo. Poklanjala na način da nisam tražila naknadu, jer sam vjerovala u izvođače, vjerovala u pjesme i vjerovala da ću ja nekako na kraju od toga ipak imati nešto, što će meni biti dovoljno, jer nisam se oslanjala samo na te prihode za svoj život. Ja sam još i radila, glumila i definitivno nisam smatrala to kao moj glavni izvor prihoda. To se je kasnije godinama akumuliralo jednostavno radeći, jednostavno stvarajući iz ljubavi. Tek sam sada došla u fazu gdje mogu reći da, sada živim isključivo od toga. Tek sada bi to bila ta faza. Dugo, dugo vremena je to bilo nešto tako usput što bi mi pomoglo samo da još dalje stvaram. Uglavnom sam koristila ono što dolazi od pjesama da dalje stvaram. Tako je išlo. A koliko ti je bitno da i poznaješ osobu kojoj ćeš dati tekst, da je nekako osjetiš kao čovjeka? To mi je dosta bitno. Ponekad pomislim da mogu i bez toga. Pa napravim bez toga i onda pogriješim. I tek onda, kad malo još dublje nekako uspijem skužiti tu osobu na neki način, ako i nije mi dostupna toliko baš da se družimo svaki dan, proniknem u tu osobu, onda shvatim kako sam krivo procijenila. To mi se par puta dogodilo. Najviše mi je to izazov kada radim za nekoga da pogodim pjesmu u kojoj se on pronalazi. I ovoga... I to mi negdje najdraže. Neko od izvođača samo čuje jednu rečenicu i ta rečenica ga toliko inspirira da mora imati tu pjesmu. Negdje baš osjećam cijelu tu karijeru, ako sam ju pratila cijelog života, točno osjetim što bi tu još nedostajalo da taj čovjek kaže ili što bi želio reći. Presudne su i godine izvođača i negdje gdje je on u životu, u kojoj situaciji, kako se osjeća. Možda ponekad ja čak imam osjećaj da možda i bolji što bi onda sad bilo bolje za publiku da on kaže, ali tada izvođač nije u toj fazi i baš ne želi to reći zbog nekog svog intimnog, osnovnog razloga. Nekad mi to bude i žao, jer ja osjećam i publiku s ove strane kao sociolog, rekla bih, a osjećam i tog izvođača. Ali izvođač na kraju onaj ko drži glavnu riječ i on odlučuje o tome što želi reći publici. Evo Antonija, lijepo si nam to ispričala i ono što smo opet osjetili to je da sve u stvari počiva na emocijama. Emocije su te koje evo, donose prekrasne pjesme i vežu ljude, a vjerujem da će se danas i naši gledatelji prepoznati i u mnogim tvojim pjesmama koje si napisala, nije ih potrebno najavljivati, pa neka samo krenu Antonijine pjesme. Ostajem tvoj, za uvijek tvoj do kosti. To što te volim, Bog nek oprosti, nek mi oprosti Bog. Ožiljak, od tebe ostao mi ožiljak, za dušu peče ali srcu.
shvatiš. Dan, dani lete kao laste, ali jedan, ali jedan ne vraća se. Jednom kada proću sva ta ljeta, ćeš si tada da je šteta. Mladosti sve ljepote ove, što ti dado, što ti dado srce moje. Milijun je tvojih poljubaca malo, da bi cijeli život trajalo. Ej, da mi je živjet samo jedan dan, poljupcima tvojim obasjan. Milijun je tvojih poljubaca malo, malo mi je to da preživim. Malo mi je dnevno poljubaca sto, milijun bi barem trebalo. Daleko, ipak je lakše kad postoji netko i pruži mi ruku kad za grešku zapinjem. Zbog toga trena i dani sivi, kad su u boji, ipak se čini, zbog tebe opet dan sa smiješkom počinjem. Svaki dan, svaki dan je stepenica, još jedan korak što smo prošli zajedno. I svaki dan je put, po sutorijem i ružama, ne žalim ni trena, sve je vidilo. Antonija, evo vidjeli smo sada mnoge, mnoge izvođače i prekrasne pjesme koje si napisala, no ja sam namjerno evo ostavila jedno posebno poglavlje, vjerujem tebi vrlo, vrlo dragocjeno u tvome životu, jednu suradnju, a to je naravno suradnja sa našim neprežaljenim Slavujom Tošom Proeskim. I nije prvi put da ga spominjem u spomenaru i mislim da je to s razlogom, evo, baš mi je drago i u ovo vrijeme. Znam da ne možeš sigurno sve reći u dvije, tri rečenice, ali evo koje su i koje će ti uspomene zauvijek ostati vezane za Tošu, vaše prijateljstvo i suradnju. Toša je svima nama koji smo s njim surađivali zapravo bio dragocjen i nekako poseban. Bio je vesel i donosio tu neku životnu radost. Tako da nekako smo se mi tu našli. I nekako bih rekla da su te pjesme čekala njega. Ja nisam tu bila njegov jedini suradnik, ali sam, pošto smo normalno snimili ih duet, nekako u prvom planu. Uh-huh. Pa uvijek nekako gledam zbog svih ostalih suradnika, nekako ja ne preuzmem preveliko težište. Jer su ga svi nekako voljeli i osjećali se dijelom toga svega. Uh-huh. Pa meni jako puno znači kao prvo zato što je on među prvima meni dao šansu, to bih rekla, kao autoru. Ja sam tu već bila prilično dobro percipirana i prepoznata kao lice. Ljudi su me znali, bila sam već recimo to poznata i zavoljeli su me kroz male ekrane. Već sam bila počela i pjevati, imala sam taj hit sa Zovem da ti čujem glasi. Tada je izašao i pjesma Anđele i sve te lijepe pjesme. I tako sam ja nekako kroz to naše poznanstvo i suradnju željela pomoći koliko se može kroz tu moju prepoznatljivost da se njega približi publici na neki brži način. Jer sam smatrala da njegov vokal i on kao osoba to zaslužuje.
Uh-huh. On je tu uvijek bio prema meni iznimno zahvalan i jednostavan izvođač za raditi jer je vjerovao jako puno meni kao autoru. I tu sam stekla neku bazu koja dan danas daje jedno težište meni i kao autoru i kao izvođaču i tu sam zahvalna. To je valjda tako moralo biti. Uh-huh. Tako da, što reći osim da sam zahvalna i sretna zbog onoga što smo stvorili, jer sve ovdje je tako privremeno u životu i ja to ne osjećam kao da je bilo jako davno, nego uh-huh. stvarno evo, kao da taj jedan vremenski odmak i kad čujem, pravim se da ne čujem, jer jednostavno, mislim, kao meni je kao da je bilo jučer. Evo. Uh-huh. Sve to skupa i cijelo to stvaranje i poznanstvo i sve to zajedno i te pjesme kad čujem, ne čini mi se tako davno. Da, i zaista i nisu bile davno, ali ono što je još bitnije je da te pjesme zaista žive. Da. Jel da, to je ono i najljepše. Ima jedna stvar. Uh-huh. Nekad to zaboravim, evo sad sam se sjetila. Uh-huh. Mislim da je to što je jedna od zadnjih stvari što je rekao. Vidjet ćeš, za 10 godina opet će ove pjesme biti hit. Uh-huh. Tako nešto. Da. I to je bilo stvarno fantastično. Evo, gdje god dođem, nekad mi se dogodi, dođem u neki kafić, sjedem pa me vide, onda mi puste. Aha. Puste mi, volim osmijeh to ili nešto. Uh-huh. Tako da drago mi je da ljudi to osjećaju i to je opet ono što kažem, osjećamo to svi skupa uh-huh. i ipak smo mi negdje svi međusobno povezani. Uh-huh. Yeah, ja bih se samo evo nadovezala, ne samo da su hit, nego su zaista, mislim da sada i gledamo i slušamo sa još većom dragocjenošću, da nam zaista puno, puno znače. Pa ćemo sada čuti i neke od prekrasnih Tošinih pjesama, a autora, odnosno autoricu, znate. Niko nije kriv za to što te volim toliko, a osmijeh tvoj je kriv. Antonija, evo, godine idu, ali nije sad laskanje, ali tebi godine ništa ne znače. Za tebe kao vrijeme da je, jel da, stalo? Ču mene pitam, jel da se ti meni moraš potvrditi? Naravno da to nećeš. Da, moram. Naravno potvrditi. Hoćeš. Ne mogu ovoga tako nešto lijepo ne potvrditi. Je zaista, evo, mladoliko i lijepo Hvala. Izgledaš, ali još uvijek i jesi mlada. No, istina je da mnogi izvođači nekako s godinama prilagode i svoje pjesme. Da se više, recimo, ako su neki jako puno imali neke vesele, plesne pjesme, da će se malo i primiriti. Naravno, puno toga i proživljavamo i proživimo jedan život. No, evo, kako je to kod tebe? Događaju li se neke takve promjene? Koliko slušaš publiku, koliko slušaš sebe? Je li teže ugoditi sebi ili publici?
Pa rekao bih da slušam publiku dosta, ali slušam i sebe, pa nađem neki kompromis. Pa lakše ugoditi publici, što ja znam. A kod sebe nekad i nisi siguran točno što bi za tebe bilo najbolje, naročito kad imaš izbor puno pjesama ko ja, onda više ne znaš ili biraš neku pjesmu samo zato što eto ona dugo stoji ili stvarno ona za tebe. Teško mi je za sebe odabrati. Pa pitam ljude oko sebe što misliš, kako ja ti se od ovih sad čini. Pa točno je da s godinama se malo prilagodi što pjevaš. Recimo, možda ne bi pjevala neke pjesme s početka, dok recimo zovem da ćeš mi glas bi uvijek otpjevala. Neke da, neke ne. Pa što se tiče pjesma i praćenja recimo trendova, uvijek postoji taj izazov da li da pratiš trend, pa malo se onda odmakneš od toga, ali nije svatko za to. Mislim da ću onako po svom osjećaju, možda i po tom nekom životnom iskustvu, neću ići nešto preozbiljno, ali opet ne znaš što život nosi. I onda čovjeka ipak određuje i ono što mu i život donese. Tako da se to i osjeti. Još si moja tiha patnja, još si moja bol. Prva želja, a i zadnja, nemam želja sto. Još si moja tiha patnja i to svatko zna. Javna tajna, ljubav ti i ja. Još si moja tiha patnja, još si moja bol. Prva želja, a i zadnja, nemam želja sto. Još si moja tiha patnja i to svatko zna. Javna tajna, ljubav ti i ja. Još si moja tiha patnja i to svatko zna. Javna tajna, ljubav ti. Antonija, naravno, medije osim tvojih pjesama, možda još mrvicu i više, kao i kod mnogih drugih, naravno, poznatih glazbenika, zanima i privatan život. Evo, koliko je tebi samo i njih zanima, koliko je to tebi osobno zanimljivo, koliko ti je drago, evo i što si kroz ove godine naučila, kako izgraditi dobar odnos, a sačuvati privatnost, ako ti je naravno do toga stalo, a pretpostavljam da je. Naravno da mi je stalo, teško je. Teško je zato što, dakle, ti još dok si mlada djevojka i se ulaziš u to, nemaš taj osjećaj da ćeš biti toliko izložena baš s te strane, da je to baš sad najinteresantnije. Možda nisi ti razmišljala da možda će se nešto tebi sada saznati dok ti još ni sama nisi načisto sama sa sobom uopće gdje si u svom privatnom životu. I to ti može naštiti, naročito rekla bih ženskom biću. Tako da, kada se sjetim toga, s tim nisam zadovoljna što se tiče sebe same i bila bih sada puno više kritična, ali to uvijek se kaže da mi je ova pametna one godine nemoguća misija, ali evo, može se popraviti. Nisam tu da se nešto sad skrivam ili da je to, ne znam, nešto tabu tema, ništa strašno se ne događa tako u mom životu što bi se trebalo skrivati. Ja sam uvijek nekako tu bila iskrena. Ali ono što sam naučila je nekako bolje da zaštitim taj dio sebe kako bih bila mirnija, spokojnije, kako bi taj moj privatan život imao šansu. I bio privatan, je li tako? Tako je. I to je naprosto onda zaštita toga, zato što ti je do toga stalo. Nije ništa strašno ako se zna, jer nema nikakvih loših stvari koje se događaju, sve samo lijepo i dobro. Ali nekako zbog protekcije toga i da bi to sve uspjelo i da bi ja i svi moji bili u miru, bolje je onako ne previše izlagati. Evo, onda ću te samo priupitati jedno vrlo, vrlo teško pitanje. Vjerujem da ćeš nam njime odgovoriti na sve. Evo, možda barem nekoliko riječi koje ti prve padnu na pamet kada je u pitanju pojam ljubavi. I to baš pojam ljubavi je između muškarca i žene. Pojam ljubavi je zapravo, naročito muškarca i žene, je odanost, iskrenost, povjerenje, tolerancija, suradnja, podrška, to je zapravo pojam ljubavi.
i sve ono što dolazi uz to dalje. I zajedničko planiranje i predanost i posvećenost i rekla bih to obećanje da ste tu jedan za drugoga. Sve ono što treba biti, barem ja to tako vidim. Uh-huh. A evo za sve drage dame, ako vam se ovako nešto lijepo dogodi u životu, zasigurno će, odnosno ćete, otpjevati i Antonijinu pjesmu Tvoja. Još u sitne sate ja pomislim na te, pa se naših dana stare slike vrate, miješam san i javu kao nekad pića. Pa mi želja krene kao krv kroz vene, dišem, a ne dišem, da li se i ti mene tako noću sjetiš kad se sebi svetiš. Protiv toga la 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 la. A naravno tu je i naš spomenar, pa ću te ja samo još priupitati dva, tri ona dječja pitanja. Koliko si ostala u stvari još? Jesi li ostala dijete u duši? Što ti misliš? Pa da, rekao bih, svi se ponekad malo udaljimo od onog malog djeteta koje smo svi zapravo u stvari. Mm-hmm. Moram spomenuti da je moj nećak, moj brat ima sina i sad mi smo zaista, ono, rekao bih, ja bar mislim da smo vezani. Sad dok je imamo negdje 3 godine, tako, onako se zamislio i rekao, znaš teta, ja kažem, pa kad odrasteš, onda ćemo ovo. Ono, kaže, da, ali kad odrastem, ne bude me više bilo ovakav kakav sam sad. Ja sam sad, kako te ne bude bilo? Vi ćeš veli sam, ćeš biti velik. Ne. Ne bude me bilo ovakav kakav sam sada. Iznutra. Kako je on to lijepo tako rekao, ja sam si to zapisala. Tako da često zaboravimo možda na taj mali dio sebe, ono malo dijete kao koje smo u stvari iza uvijek. I kada nas poslije prevladaju i te napasti, i strasti, i sve te borbe ovog svakodnevnog života, dok smo još onako u onoj iluziji beskonačnosti, koja zapravo nije ni iluzija, nego je zapravo trebala bi biti naša stvarnost, da sve što radimo sa asocijacijom na tu beskonačnost. Tu je negdje to dijete, ta djevojčica u meni i ovoga, mislim da smo se opet našle. Baš mi je drago da. Zbog toga. Antonija, evo, onda ću te ja, usudim se onda pitati, evo recimo, najdraža pjevačica, ne mora biti naša, da ne uvrijediš evo sve ove divne dame za koje si pisala i pišeš. Da, pa da, to bi bilo, sad ću samo reći onako, kao mala, dok sam bila mala, to je bila Tajči. Onda su tu normalno bile Doris i cijela ta liga pjevačica magazina i ne znam, Gabi i sve. A strane su bile Whitney Houston, Mariah Carey, Shania Twain. To su neke top da. 3. Ono. To je naša generacija. Da. Jesi Roxette slušala? Roxette. Pa da, pa normalno to sve. Sad ću normalno zaboraviti. Da, ali da, to da, je da. Sve to što sam ja nekako upila u sebe. I evo kako se bližimo Božiću, možda najdraže boje kuglica na boru. Volim zelenu boju. Volim zelenu boju inače. A pošto je obično jelka mi je bila bijela ovih godina, sad sam odlučila za ovoga živu jelku.
pa će vjerojatno to onda biti neke nijanse ono, crvenih, normalno božićnih. Naravno, boja. Saugir je spreman za sve iglice koje padnu. Biće onako u teglici, tako da ćemo ga poslije presaditi. Moramo biti osvješteni ekološki. Naravno. Antonija, evo, Božić ti još po naravno pravilima ne smijem čestitati, da, ali naravno da ti želim od srca najljepše vrijeme koje nam tek dolazi, a bliži nam se zaista. Hvala ti od srca, evo, ime svih gledatelja i moje osobno što si nam danas bila gošća i što si nas, evo, kao što smo i najavili, zaista provela jednim lijepim spektrom iskrenim svojih osjećaja. Hvala puno i tebi, baš mi je bilo drago i ugodno i drugačije malo iskustvo, onako intimnije. Drago mi je što sam mogla dati taj dio sebe. Hvala ti puno. Zamolit ću te samo, evo, još jednu tvoju misao za kraj u naš spomen. I samo me zagrli, jer vani je hladno, na zimu miriše. Trebaš mi, trebaš sve više i više. Praznici stižu i ljudi su bolji, a meni se samo s tobom voli. Jer dani su kraći, a noći su duge. Trebaš mi, trebaš... Evo ovako sam napisala: sa zahvalnošću i ljubavlju želim ti da u svemu što radiš nađeš sebe i sa Božjim blagoslovom to i ostvariš. Hvala ti puno na tako lijepim riječima. Nema na čemu. Evo, želim tebi i cijeloj ekipi sve najbolje. Hvala ti puno.